Zaista se nadamo da ovaj sportski dragulj, kako je rečeno u prilogu, neće propasti samo tako. Dajte svi vi koji možete utjecati na to, poboljšajte te uvjete. Pomognite onima kojima to treba, koji su zaslužili da pronose slavu ovome gradu i ovoj zemlji. Neka ne ostanu zaboravljeni. Ono što sam vam obećala na početku emisije je da ćemo otići u druge naše prekrasne županije. Prva na redu nam je Karlovačka županija. Imamo priliku Skype-om razgovarati sa direktoricom turističke zajednice iz Ogulina. Gospođa Sonja Drašković sa pravim povijesnim prezimenom. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i evo, bolje vas našla, kako bi se rekla. Iza nadam vas... se da me dobro čujete. Za sad da, za sad da. Edo. Ako se nešto bude promijenilo... Eto, dobro, iza vas... Iza vas natpis je 17. festival bajke u Ogulinu, pa to je već sad jedan krasan mladić. Vjeruje li on i dalje u bajke? Da, naravno, vjeruje u bajke cijeli život i ono što mi u Ogulinu kažemo, nikada nemojte prestati čitati bajke, tijekom cijelog života treba čitati bajke jer one su nešto predivno što nas od djetinjstva vodi kroz cijeli život i razbuđuje našu maštu i sva osjetila, tako da on je jedan mladić koji dalje voli čitati bajke, evo sljedeće godine će biti punoljetan, ali to ne znači da će prestati čitati bajke, osobito bajke Ivane Brlić-Mažuranić, naše Ogulinke. Kad ste spomenuli Ivanu Brlić-Mažuranić, imate li vi neku njenu najdražu bajku, koja je vama omiljena? Pa meni je uvijek bio drag Regoć radi Kosjenke, pošto sam ja isto ovako mala i sitna, onda sam se voljela s njom poistovjećivati. Tako da, ali sve njene bajke volim jer sve imaju pouku pobjede dobra nad zlom. To je nekako možda idealno za ovo vrijeme, ali i za sva buduća i prošla vremena uvijek nekako se nadamo da će dobro pobijediti zlo. A kako je uopće došlo do ideje o pokretanju ovakvog jednog festivala? Pa ovako, Ogulinski festival bajke evo sad već se održava 17. godinu za redom. Prvi je održan 2006. godine i u principu bivša direktorica turističke zajednice gospođa Ankica Puškarić u suradnji sa gospođom Draganom Lucijom Ajdemir iz tvrtke Muze su pokrenule, to je bilo napredno u to doba, razmišljanja, ideju o strategiji razvoja kulturnog turizma grada Ogulina. Grad Ogulin je jedan od rijetkih gradova koji je u to doba već imao strategiju razvoja kulturnog turizma baš. A okosnica svega je u biti bila činjenica da je u Ogulinu rođena Ivana Brlić-Mažuranić, naša najpoznatija spisateljica, i da je u biti njoj, iako je ona kao mala odselila iz Ogulina sa godinu i pol i samo se još jedan put kasnije u životu sa 6 godina vratila u Ogulin, njoj je Ogulin i ogulinski kraj poslužio kao inspiracija za priče iz davnine, znači njenu najpoznatiju zbirku pripovjetki, i onda se iz toga stvorila u principu ideja o osnivanjem Ivanine kuće bajke, znači centra za posjetitelje interaktivnog, i to su biti proizašla dva turistička proizvoda, jel, centar za posjetitelje Ivanina kuća bajke, a drugi je bio evo manifestacija Ogulinski festival bajke, koji ovako usudila bih se reći, evo već 17. godinu za redom poprilično uspješno okuplja, pa ponajbolje od kulture iz cijele Hrvatske, okuplja niz posjetitelja iz cijele Hrvatske. Evo, trudimo se rasti i razvijati svake godine i pružiti bogat sadržaj. Znači, trudimo se svake godine dati bogati sadržaj. Uistinu pazimo na to da su svake godine različite radionice, da su nove predstave i većina sadržaja je besplatna za naše posjetitelje. Trudimo se svima približiti kulturu. Baš sam to htjela pitati. Nije lako 17 godina za redom organizirati nešto da ne bude već viđeno, da nije kao što je bilo prošle godine. Pa kako vam to uspijeva? Ko vam se pomaže? Ko sve sudjeluje? Pa evo ovako, ono što mogu reći, ima nas dosta u organizaciji, ali ono što mogu reći je u principu da sada smo promijenili tri umjetnička direktora. Tako da u principu svaki umjetnički direktor sa sobom donese nešto novo i on u biti odabire umjetnički sadržaj. I onda u principu kroz taj svoj sadržaj i odabir sadržaja svaki od njih, mislim kroz svoju osobnost svaki unese nešto novo. A osim toga, što se tiče
novosti u sadržaju. Kultura, umjetnost, sve ide napred, pa evo tako prije par godina kako je STEM postao iznimno popularan, smo odlučili da bi bilo dobro za naše najmlađe približiti im STEM, ponuditi im STEM, tako da evo svake godine imamo i STEM radionice za djecu. Evo, to je svaki puta nešto novo, nešto, trudimo se pratiti i trendove. Evo recimo sada smo zadnje, u biti ove i prošle godine smo uvrstili i filmski program. Toga prije nismo imali, u biti se sve zasnivalo na kazališnim predstavama i radionicama. Evo sad smo dodali večernji filmski program za nešto malo starije. Tako da nije lako, ali sva sreća, imamo bogatu kulturu u našoj zemlji i sva sreća, brojna kazališta diljem Hrvatske iz godine u godinu se trude i evo unatoč koroni koja je bila od 2 godine, producirati nove predstave, okupljati i glumce i djecu glumce. Tako da evo, to nam svakako olakšava. Ogulinski kraj, to je zavičaj bajke, imate vi prekrasnu prirodu, a možda za one koji ne znaju, za mene na primjer prvu, nije daleko doći do Ogulina. Što možemo sve vidjeti? Što nas sve čeka kod vas? Pa evo recimo iz Zadra to je nekih 2-2,5 sata, ja bih rekla, ovisi kako vozite. Možete vi doći i brže ako malo brže vozite, ali nemojte ovog autoputom. Pa što se tiče prirode, u principu Ogulin je blizu, graniči sa Gorskim kotarom, tako da je naš krajolik i naša priroda možda malo bliže Gorskom kotaru. Ogulin vam je specifičan jer je grad koji je nastao na jednom prirodnom fenomenu, na špilji, znači cijeli centar grada se nalazi na špilji, na Đulinom ponoru, uz koju se također veže jedna legenda, jer evo naš, cijeli naš grad i život grada se zasniva na legendama, tako da to je svakako nešto što možete vidjeti. Tu nam je planina Klek koja evo, i kad pogledate malo iz daleka i autoputom, vjerojatno kad ste se vozili ste i primijetili, podsjeća na diva koji spava. Osim toga imamo 3 jezera, jezero Srbljaci je najveće jezero, 3. po veličini u Hrvatskoj u kojem se možete kupati. Tamo non stop puše vjetar, ali ne onaj hladan, neugodan vjetar, tako da nije u principu prevruće u ovim ljetnim mjesecima. A ono što možemo reći, i nisu takve gužve kao na moru, pa evo primjećujemo trend zadnjih par godina porasta turista baš u tim ljetnim mjesecima kad vjerojatno žele izbjeći gužve i pobjeći malo k nama u naše krajeve. A ono što ja volim uvijek reći, u Ogulinu se tijekom cijele godine dobro spava jer noći nisu vruće, bez obzira koliko po danu bilo vruće, uvijek ta temperatura tijekom noći padne pa možete ugodno spavati. Neki put po danu vam je jako vruće, 30 stupnjeva, a navečer čak i poplon trebate za pokrivanje. To je baš lijepo, prava oaza snova možemo reći. Spomenuli ste turiste ove godine, da ste primijetili porast, jel to uspoređujete sa onom 2019. ili možda i sa prošlom godinom, kako je to kod vas izgledalo? Znate što, u principu nismo još dostigli razinu 2019. Bit ću vam iskrena, nekih 4% manje turista do 31.8. je bilo nego 2019. ali nadamo se da će se to sustići jer mi u biti cijele godine imamo turista i svakako je pogotovo ljudima s mora, to smo primijetili, atraktivan 12. mjesec. Vole doći tijekom prosinca kod nas, tako da mi računamo da ćemo sustići te brojke. Ako nas je nešto malo situacija drukčija, mi smo imali jako puno ostvarenih noćenja i posjeta dok je bilo Bjelolasice olimpijskog centra. E sad 2010. kako njega nije bilo, 2010. nam je bila najbolja turistička zadnja godina, poslije toga su nam, ostali smo bez 500-tinjak kreveta kako je Bjelolasica izgorila, pa nam je tu onda i pao malo broj noćenja i broj posjeta, ali evo, sigurno i polako se dižemo i stižemo te brojke. Koji su nekako planovi koji vas očekuju, koji bi htjeli ostvariti? Što nekako očekujete i gdje vidite Ogulin možda kroz 5-10 godina u ovom turističkom smislu? Pa ovako, ono što kad bi mene pitali, ja se nadam da nećemo doći do tog masovnog turizma, da nećemo doći do prevelikih gužvi, ali svakako očekujemo porast turizma. Evo, naši gospodarstvenici su uistinu prepoznali potencijal, imamo sve više privatnog smještaja, uistinu se trude i ulažu, jako lijepo uređuju svoje apartmane i
trude se oko gostiju, da svaki gost koji dođe se osjeća ugodno. Evo mi, turistička zajednica svojim manifestacijama potiče dolazak turista, okrenuli smo se obiteljima i djeci. Naša Ivanina kuća bajke i muzej bilježe veliki broj posjeta školskih i vrtićkih skupina, znači školskih izleta i to, tako da rastem u svakom pogledu. A ono što mogu reći, evo, nije ni neka tajna, naš gradonačelnik u principu priprema dva velika projekta koja planira realizirati tijekom sljedećih nekoliko godina, što će svakako utjecati i na rast turizma i na rast gospodarstva, a to je iznad Đulinog ponora jedan stakleni most i u Đulinom ponoru zipline. Tako da evo, vidjet ćemo. To će biti baš uzbudljivo, prava jedna bajka za one koji nisu strašljivi, koji ipak imaju malo više avanturističkog duha. Ja ne znam za sebe. Ja bi, mislim, prije posjetila Ivaninu kuću bajke. Spomenuli ste 12. mjesec, da ste primijetili kako gosti dolaze u prosincu. A što možemo kod vas vidjeti u prosincu, što nam vi nudite? Kao u principu i većina gradova u Hrvatskoj, imamo svoj adventski program. Evo, zadnjih 4 godine imamo i klizalište, imamo jedno malo skijalište u blizini centra grada, znači s autom svega 5 minuta, pješice možda 15-20 minuta, ovisi koliko snijega napada, koje u principu ovisi o snijegu koji padne bez obzira na topove. Ne možete imati snijega koji je umjetni ako nema prirodnog snijega i ako su previsoke temperature. Tako da i to skijalište koje u principu održavaju naši dečki iz ski kluba, i oni su ga sami organizirali sve na volonterskoj razini i sve je besplatno tamo također, privlači veliki broj turista. A evo, kažem, ono, zadnjih godina što se dogodilo, sve manje Hrvata isto išlo van, pa su tražili alternative unutar Hrvatske, pa je tako i Ogulin tu isto procvjetao. Znači, mala Bjelolasica, ako možemo tako reći, trudite se vi čuvati uspomenu na nju. Pa mislite li, hoće li u budućnosti biti nešto ponovno od olimpijskog centra? Pa iskreno, mi sad nemamo nekakve informacije u turističkom uredu. Trenutno informacije koju znaju svi, koja je bila u medijima, da neka skupina Slovaka je otkupila taj prostor gore na zadnjoj toj javnoj dražbi koja je bila prije nekih godinu dana sad već, i svi se evo nadamo da će nešto uistinu i pokrenuti gore. Navodno se radi na tome da bi se napravio gore nekakav centar, nešto, ali evo, kažem, stvarno detalje ne znam, ali svi evo držimo fige. Recite mi ovako, pred kraj našeg razgovora, kako je živjeti u Ogulinu? Koliko ima mladih ljudi, odlaze li, dolaze li možda sa malom djecom, obitelji? Kako izgleda život u Ogulinu? Pa ja bih vam rekla ukratko bajkovito, znači to je jedan gradić u koji nema prevelikih prometnih gužvi. Vi u principu gdje god da krenete stignete za 5 ili 10 minuta, nema velikih gužvi, ima sve više mladih ljudi. Imamo po zadnjem popisu sad imamo nekih 13.000 stanovnika sa okolicom. Broj mladih ljudi raste, mladi ljudi se vraćaju, što evo govori i sama činjenica da je prije godinu dana otvoren dodatni novi dio vrtića. Nisu sva djeca stala u stari vrtić, tako da smo morali otvoriti i dodatni novi dio vrtića, tako da evo, vrtić ima preko 200 djece, što evo za jedan mali grad mislim da je puno, i mislim da je grad je divan za odrastanje. Znači, nema nekakvih opasnosti koje možda imate u velikim gradovima, svugdje ste blizu, za čas, svi se poznaju više manje, tako da siguran jedan gradić. To je baš lijepo i stvarno bajkovito kao što ste rekli. Možda evo možete sad, imate priliku 9. u petak, jel je petak? Je, petak je. Započinje 17. Ogulinski festival bajke, pa da još jednom pozovete sve one koji se možda nečkaju, nisu bili, sumnjam da ima onih koji nisu čuli, pa eto, ovo vam je prilika. Pa evo, ja bih pozvala sve vaše gledatelje da svakako ovaj vikend dođu u Ogulin, posjete Ogulin, evo makar i na jedan dan.
to nije daleka vožnja, mogu doći pogledati predstave s djecom. Evo imamo čak i goste iz Zadra, sva tri dana imamo nekoga, imamo jedno predstavljanje knjige, kazalište Lutaka iz Zadra nam gostuje u nedjelju i Centar izvrsnosti za matematiku Zadar sa osnovnom školom Bartula Kašića, tako da evo ako ništa možete doći i podržati svoje. Baš je to lijepo, razvijate i prijateljstva među gradovima i hvala vam što promičete našu kulturu. Kad kažem našu, mislim na cjelokupnu našu hrvatsku kulturu. Nastavite tako dalje. Sretan vam rođendan i samo naprijed. Hvala vam puno i hvala vam na prilici da se javimo u emisiju. Nema problema, zvaćemo mi vas opet, zovite i vi nas ako bilo što želite nam predstaviti, pozvati naše gledatelje, slobodno. Da pače, hvala vam. Ugodan vam ostatak dana, doviđenja. Hvala također.